Pozdrav svima, ja sam Milena Miholjević, glumica. Evo, jako mi je bilo teško odvojiti knjige kojima se uvijek vraćam ili koje sam sada otkrila. Dvije su kojima se vraćam, a dvije su koje sam sada otkrila. Ove kojima se uvijek vraćam je, jedna od njih je Samo tisuću ljeta Ivana Vidića, fantastičnog pisca kojeg sam jako puno igrala i u kazalištu. Ovo su njegove priče koje su nevjerojatno i duhovite i pronicljive i onako groteskne često, izuzetno zabavne i uvijek im se volim vratiti. Jako puno govore o Hrvatskoj na jedan fantastičan način. Još jedna knjiga novijeg izdanja, ovo hoću reći nedavno je izašla, je knjiga Nataše Govedić, Zilice i vilice, knjiga poezije. Što mi je za Natašu prekrasno da je uronila u poeziju, jer inače znamo po drugim vrstama pisma. Tako da poeziju ne znam, poput slatkiša nekako čitam. Ne tako, ne možda svakodnevno, ali kada osjetim veliku potrebu, naravno, s velikim užitkom. Evo, Zilice i vilice. Prava preporuka. Zatim, tu je knjiga koja me potpuno oduševila, možda i zato što sam preko tate porijeklom iz Petrinje, ali u svakom slučaju nije ovo samo knjiga o Baniji. Ovo je, evo, Miroslav Kirin, Ba Banija. Nešto prekrasno, to su i pripovjetke, i sanjarije, i poetska neka dokumentarnost. To je knjiga jedne velike imaginacije i osjećaja. Meni je posebno interesantno jer prepoznajem sve moguće topose, gdje se ovo, kojim mjestima je bilo nadahnuto. Tako da, beskrajni užitak. I za kraj, knjiga Žene koje trče s vukovima, jako je to slavna knjiga, ali doista mislim da je to ono jedna od onih za koju uvijek moram znati gdje se nalazi na polici, koje me uvijek nešto novo nađem u njoj i uvijek me podsjeti na stvari koje su doista bitne u životu. Uživajte u čitanju. Čitanje je stvarno jedna od stvari koje nam ovaj život čini puno, puno ljepšim i sadržajnim. Veliki pozdrav! Thank you.